Danas ću vam pokazati igricu zvanu Islands Crasher. Znači, ja sam jako dobar u tvojoj igrici. Vidite kako taj se pali, znači. Dok se pali. Ovako se ladira. Takva je muzika u toj igrici. Znači, idemo na Classic. Znači, postoji Arcade i Classic mod. Idemo ono upravo 7 života, ne smijete ih sve izgubiti. Idemo vam pokazati za početak prvi level. Ne, to ne prvi. Idemo na prvi. Pokazat ću vam prvo prvi level. Znači najlakši level. Onda ću vam pokazati 10. I onda je tamo gdje sam ja stao. Evo ga. Tu na ovome morate skupiti 100%. Tako da sjećate otok. A logično ne smijete ni presjeći ovu kravu. A da vam tu bude pisalo 100%. Znači to je bio prvi level i najlakši level. Sad ću vam pokazati 10. level. Evo ga. I sad imate ovo metalno. I sad su dvije krave. Na tom metalnom preko toga ne možete prelazati, znači vidite. Ali, ako i ne smijete, zaboravio sam vam reći, ne smijete između krava ideš rezati, ne možete između krava. Ali ovoga metala se možete nekako otarasiti. A to je da su dvije krave udaljene od njega, a vi ovako samo ga otkinete. Evo ga, uspjet ću sve pasti, da, uspio sam. I to je taj level. Idemo na sljedeći. Kad nećemo ići na sljedeći. Idemo sad na level koji sam ja stao. A to je skroz tamo ovaj ovdje 43. Evo na taj ću vam sad pokazati. Probao sam ga 2-3 puta, dosta je težak, ali zaboravim sam vam reći, nemoj samo krave, imaju i druge životinje, znači imate i ove, imate puno novih životinja, ali ja sam isključio samo ove vjeverice i jednog mutanta, i to je to. Znači to je to što sam uključio. Dosta je ovaj težak level, idemo ovako. Evo to je njihova posebna moć, ovako da se na tren ubrzaju ono ko lude. Ajde, ne, za malo. O, dobro, stop. Odrezao sam metal, sad će mi biti lakše. Valjda. Ajde. Uspio sam. Znači, uspio sam i ovaj level, idemo na sljedeći level. Opa, 44. I evo ga. Ovako. Što ćemo sad? Prebrzi su, težak je ovaj level. Dosta. Idemo. Dobar sam. I evo ga, 100%. Yes! Lupnja sam glavom. I htio sam reći da imao sam neke slušalice nove, ali ih nisam koristio za snimanje, sad ih koristim. Imam mikrofon pa mi je lakše. Sad je 45. level. Jedan ja. Ajde, proćemo još 3 puta. Imamo još 3 pokušaja. New item. Freeze. Vidite njega. Zaledi cijeli svijet ovako. Sad mi je puno lakše igre. Ajde, uspi.
Ne, prerezao sam životinju, kako mi je malo falilo. Imam još 2 pokušaja, znači. Još samo 2. Započeo sam Minecraft preživljanje, to ste vidjeli. Nadam se. Još nije izašao klip. Hovido se. Još jedan pokušaj imamo. I onda ćemo zaustaviti snimanje. Idemo. To straši. Ovdje. Idemo, ajde. To. Još malo, uspit ćemo. Ne, uspio sam, to se traži. Pardon. Uspio sam, znači to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ako je ostavite like, znate vi već kako to ide. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Do tada. Uživajte. Pozdrav.